Na alarmantne vijesti koje su dolazile iz drugih hrvatskih krajeva zameteni snijegom, čiji se stanovnici nisu sjetili lopate, a čelnici činjenice da snijeg pada i dolaze hladnoće baš u godišnje doba koje se zove zima, pa treba organizirati zimsku službu, u općini Žumberak nisu se naročito osvrtali. Zametene ceste, snježni nanosi, polarna hladnoća. I to je bila slika Žumberka pred kraj proteklog tjedna i početkom ovog. Svoju su zimsku službu organizirali tako da je ralica snijeg čistila do najudaljenijih žumberačkih zaselaka i ove nedjelje 12. veljače. Čišćenje novog snijega je počinjala u 6 ujutro, a posao bi završavao do 22 sata. Svima potrebitima u udaljenim zaseocima dostavljani su lijekovi i svekolika druga pomoć koju su zatražili. Doduše, autobusi su prometovali do Kostanjevca, najmlađi Žumberčani uglavnom zato nisu mogli u školu u Krašiću i Jastrebarskom, ali izostanke će nadoknaditi. Malo je teže bilo onima koji su trebali poslom prema gradskim središtima. Na lokalnim i nerazvrstanim cestama u općini Žumberak takvih problema nije bilo, jer je snijeg odmah uklanjan s kolnika. Ceste se čiste na Žumberku, nalazimo se pored jednog skretanja u jedan zaselak. Gdje smo to i kako čistite ceste? Evo sad se nalazimo na glavnoj županijskoj cesti prema Sošicama. Ove sve lokalne ceste, znači koje se križaju sa županijskima, su ceste općine Žumberak. A na području općine Žumberak, komunalno Žumberak, znači naša tvrtka vrši čišćenje svih cesta, tih nerazvrstanih, pogotovo ovim zimskim uvjetima. Komunalno ima dva stroja. Evo sada smo jutro skrenuli u 6 sati, danas sam i ja osobno sa jednom grupom vozila krenuo na lijevu stranu čišćenja, evo tu smo znači sada tu prema Plavcima, Visočama, ukupno kilometara imamo 140 kilometara čišćenja, tako da smo raspodijelili to na dva stroja, znači po 70 kilometara svaki stroj, i uvijek uspijemo za nekih 10 do 12 sati ući u sva naša sela, a to je ukupno 33 sela do kojih moramo doći, odnosno probiti u ovim snježnim uvjetima. Tu ima i mnogo starih i nemoćnih osoba. Pa ne da ima puno, nego je većina, znači više, što sam i nekoliko puta do sada kazao, preko 60% stanovništva je starije od 65 godina, puno je samačkih domaćinstava, tako da mi činimo sve napore da čim prije otvorimo sve ceste, upravo zbog toga da bi se moglo lakše, ukoliko dođe do potreba za hitnom pomoći ili nekim drugim vozilima, da imaju osiguran pristup. Ali inače i sada im dostavljate lijekove, hranu? Pa to činimo preko programa ovoga koji se provodi pomoć u kući starijim osobama, tako da svi naši stanovnici koji su u tomu programu, a većinom su zapravo pod našom kontrolom, od minimalno telefonskom i naravno u obilasku naših djelatnika, geronto domaćica, pomoćnih radnika, medicinske sestre. Koliko to inače košta? U ovim uvjetima, pogotovo sada kada su nam smanjeni dosta prihodi općine Žumberak, zato jer je puno radnika koji su, eto, iz nekih razloga se ukinule firme pa ih je završili su na burzi, tako da su i smanjeni ti osnovni prihodi, porezi, prirezi koji pripadaju općini Žumberak, pa godišnje negdje zimska služba, ako nije neka srednja kao što je ova godina, će biti negdje oko 100.000 kuna. Odakle se namiču inače ta sredstva? Pa sredstva su direktno iz proračuna i od kada imamo komunalno poduzeće, zapravo od kada smo ga stvorili, to nam je puno olakšalo, više smo mobilni i u svakom trenutku možemo doći u bilo koje naselje, dok smo imali koncesionare, to i nije bilo tako. Znači, komunalno poduzeće zapravo podiglo rentabilnost općine? Apsolutno, to je bilo jedan od najboljih, da ne kažem, poteza u zadnjih 6-7 godina. Evo, na početku smo godine, što će biti novoga u općini Kostanjevac? Čujemo da neće biti ukidanje općina, znači jedna briga manje. Pa je, ja mislim i naši svi stanovnici nakon ovih informacija u medijima koji se pojavili da ipak neće doći do sada redukcije, odnosno na cijelom području Republike Hrvatske općine, tako da ćemo mi opstati.
Imamo puno planova, projekata imamo puno i predali smo ih u Ministarstvu regionalnog razvoja. Upravo se pripremamo za jedan evropski fond, to je IPART mjera 301, to su nerazvrstane ceste, do 34. pripremamo taj projekat. Ostalo nam je još 4 ceste za koje imamo projektnu dokumentaciju. Nadamo se da ćemo uspješno proći na ovom testu za dobivanje sredstava od Europske unije. Vodovod? Vodovod smo završili ove godine taj najveću fazu. Sada smo isto u projektiranju jedne nove vodospreme i jednog novog magistralnog vodovoda koji ide od Cernika preko Žumberačke kupčine u dužini 6 km. Planirate i s turističkom zajednicom nešto? Pa, to je već dugogodišnje razmišljanje. Možemo sada kazati da su i neki stvoreni uvjeti da turističku zajednicu, ne samo da je izvršimo osnivanje, nego jednostavno i da ona profunkcionira. Žumberak je, svi znamo, turistički potencijalna destinacija, tu pogotovo ovaj tu lijevo dio koji ide od Kostanjevca prema Sošicama i od Jazovke, imamo i muzej kod časnih sestara etnografski, puno događaja koji se mogu tokom godine organizirati, a najviše zapravo ti jednodnevni izleti. Imamo i 3 ugostiteljska objekta koja nude hranu na našem području, tako da bi se mogla zaokružiti to jedna, kako bi se to kazalo, turistička priča. I evo sad za ovu zimsku romantiku, za nekoga poteškoće, za kraj. Šta mislite ako ovo nastavi se ovako vrijeme loše? Pa, iskreno vam kažemo da mi se ne bojimo. Spremni smo, dobro smo to posložili, organizirali, znači čišćenje, tako da nemamo uopće nikakvog straha da ne znam još koliko snijega bude nekih novih naslaga. Evo sad je trenutno ovdje gdje se nalazimo je negdje oko 45 cm. Sve funkcionira, znači prema selima svima otvorimo te prometnice, tako da mi nemamo nikakvog straha. Pod sigurnom rukom vozača ralice općinskog komunalnog Željka Brajaka bez poteškoća su savladavani svi usponi i smetovi. Osnivanje komunalnog u Kostanjevcu se pokazalo punim pogotkom i potrebnim baš zbog ovakvih izvanrednih situacija. Ove su zime snijeg na općinski 140 km lokalnih i nerazvrstanih cesta čistili u nekoliko navrata. Prognoze vremena kažu da ova zima ne kani baš jako popustiti, pa su spremni za izlazak u svakom trenutku. Kako ide posao? Pa eto, još možemo reći da danas ide dobro. Nije previše snijega, ima ga cirka svojih 25 do 30 cm. Sva sela su zatvorena, ali eto, nastavimo da ćemo i čim prije otvoriti do mraka, će biti svaki put prohodan. Međutim, na Griče je bilo malo... Pa Grič, viši vrh, kalje, tu nas malo zapuhi muče. Tu zapuha može biti čak i preko 2 metra visine, a u takvim zapuhima imamo malo problema. Vremenski gubimo malo više vremena i nekad se čak i bez kombiniranog stroja ne mre ni ralicom progurati takav zapuh. Ukoliko počinjete obično ujutro? Pa eto, počeli smo u 6 i radit ćemo dok očistimo naše dionice. To će biti vjerovatno 8 ili 9 sati kad završimo sve. A kako vas sluša stroj? Pa čujte, dobro sluša, ali sad malo imamo problema kad su ove temperature bile minus 16-17, kak je bilo pred par jutara, malo teže upali, malo ventili koji se smrzne, ali eto, to odmrznemo i opet idemo dalje, nije bilo veće poteškoća. Kako vi to održavate i tako dalje, kako je sa financiranjem komunalnog plaća? Redovno za sada, ne smijem se potužiti, lako bi bilo gore, ali eto, ide sve pomalo. Uspijamo sve svojim proračunom, naša općina pokriva sve te troškove i održavanje strojeva i svega. I dokoliko ćete danas još vjerojatno raditi? Pa vjerojatno svoji do 8-9 sati, ja se nadam da ćemo probiti u večer zadnju dionicu. Znači 21-22 sata? Pa tu negdje će biti otvorena i zadnja dionica. Dokle sada vozite? Eto, sada idemo Plavci Visoče i onda se vraćamo nazad, selo Cernik, Sošice, Stari Grad, Draga, Staroga Grada dole i onda Tomaševci, Hartije i onda dionicu nazad opet u desnu stranu. Bacamo iza toga, dole imamo Žamarije u donjem dijelu gdje je snijeg daleko manji i daleko su veći pristupi bolje. To ćemo tijekom predvečerja da očistimo. Žamarije, Milić i Pod Žumberak selo zove se, to je u dolini skroz dole. S njima je daleko manje problema, pa to ostavimo za kraj, za šećer na kraju.
Stanovnici zametenih sela do kojih je tog nedjeljnog prijepodneva stizala ralica, odmah bi se uhvatili lopate i čišćenja, jer kad se prtine do kuće zapuste, puno je više posla i teže je snijeg odbacivati. Na Radinovom brdu uobičajeni je zimski dan na gospodarstvu Željka Balića. Dobro, dobro. Čisti se redovito. Drva imamo, jeste imamo. Grijemo se. Šta ćemo? Dobro, evo upravo ovo, što kažete na to da općina se zbilja brine, odnosno vodi račun? Je, je, svaka čast, u redu je. Zadnje vrijeme stvarno uredno. Redovito se čisti, nema primjedbe. Kako je sa starijima? I... A starijima isto, obilaze ovi koji su zato zaduženi, medicinska sestra i ove ženske što idu od županije, ne znam ja kog su. Redovito ide. Ja trenutno starijeg nemam sad, tako da tata mi umro prije 2 mjeseca, isto je dolazili su tu redovito. A s čim se vi bavite? Što, gdje radite? Hrvatske šume. Što radite? Sjekač. A, pa malo upišite taj svoj posao u Hrvatskim šumama. Ja, kad ustajete, kako idete na posao? Ustajemo, kako, ovisno gdje radimo. Idemo po terenu, Lika, svagdje, Ogulinu dole. Ustajemo 5, prije 5. Ako smo tu negdje bliže, ustajemo i 6, pola 7. Ovisno, putujemo 100, 150 km, Topusko, Gvozd. A, skroz do Bosne idemo dole, dole. A zimi sada? Ha, sad trenutno ne radimo kada je ovako pada, ali do pol metra snijega se radi. I ako je kitina još, onda se i ne radi, ali ovako po drveću kad je. A s čim se ovdje bavi? Ha, malo svinje hranimo i tako. Supruga bez posla ostala, s tim se ona bavi. Gdje je radila? Beti Žakanje. Eka, slovenska firma. Ali na Hrvatskoj je bila dole. Žakanj. To je propalo. Ha, propalo, nažalost. I tako. Imate djece? Ima 2. I kako oni idu u školu? Gdje idu u školu? Mala je završila školu, ćerka, na 21 godinu. A sin ide sad u prvi razred srednje u Jastrebarsko. Prijevoz? Autobus. Znači i u ove dane vozi? Ja. Da, vozi. A sad kada je ovako kritično i ostane kod kuće, jer ne znamo kada, jer će se vratiti, onda nema, bojimo se pustiti kad na to vrijeme. A je li pamtite posljednjih godina da je bilo ovakve zime? Pa u ovo vrijeme baš i nije toliko. A hladnoće takve nije bilo, ja je malo pamtim, ne toliko minusa. Snijega je bilo. A... Pa ovdje se na osam i na kraju sela, je li se pojavljuju tu kakve divlje životinje, zvijeri? Ma, ništa. A lovci obilaze stalno, redovito. Nema, da rijetko se vidi. Srna ima, srna i divlji svinja, drugog nema, opasnog nema ništa. Vukova ili medvjeda? Ne. Tu tren nikad nisam vidio sad. Je li ima ili nema? Dobro, a što vi kažete... Jel bi se moglo, evo i sad je snijeg i vi se bavite proizvodnjom, znači tovite svinje, krave imate? Nema krava, samo svinje, odojke. Znači, da se od toga nešto uzeti? Ha, nešto malo se da, ali nije neki račun veliki. Jer ne moramo tu divljači uzgajati, ni kukuruzu, ništa ne moramo, sve divljač požeriti. Tako da moramo sve kupiti što odžite. Pšenicu, ječam, kukuru, sve moramo kupiti. Što bi vi rekli, ljudi dosta napuštaju Žumberak zato jer je težak je život tu, ne može se reći. Težak je. Ali vi pokazujete, izgradili ste ovdje i lijepu kuću, imate gospodarstvo, imate poljoprivredne strojeve, pa malo nam opišite kako ste vi zaključili da ipak je bolje ovdje ili da ćete lakše? Ne znam, meni je bolje. Neko zamišlja u gradu, ja u gradu ne bi živio, nema te sila. Stvarno kad bi morao, da, ali tu sam rođen i tu živim. I... A što se tiče nabave tih strojeva, to je dosta i skupo i tako dalje. Kako je s tim išlo? Ha, pomalo. Krenili smo od traktora, onda sve pomalo.
malo drva radili tako. Neki metar drva se proda i tako da se. Kuću smo izgradili isto, sve s traktorom sam, pjesak, materijal, sve smo svozili do, potpuno sve. I dobro, jedna ovako vaša poruka za kraj. Evo, nama kad dođemo iz grada to izgleda romantično, kod vas to meštini nije, jel? Ha, čujte, vidim vikendosta, sad bježe vikendaši na selo, puno kupuju kuća tu i manja, i što starija to bolje. Hoće se vratiti preko vikenda i pogotovo gdje je manja kuća, jedna kuća, dvije, gdje nikog nema, tu bi se vratili. Da imaju mir i ipak je neke to, neka volja do Žumberka. I iz Dalmacije dolazu, većinom dosta iz Dalmacije sad tu se vratilo, iz Like dole, svi tu kupuju. Da li su, je li su to Žumberčani koji su? Ne. Zanimljivo, nisu Žumberčani, baš iz Dalmacije, Dalmatinci, iz Splita dole, iz ko zna otkud su. Nikad tu bili nisu, ali jako im se sviđa taj kraj. Čuli su da? Da. I vjerovatno su cijene možda povoljnije. Tako, imamo dosta prijatelja, ti vikendaša koji nas obilazu tu. Tu su po Sošicama, Jezernica. Ima ti kraj vas gdje bi se volili naseliti još i neki drugi. A to znači zapravo daje i vama još više podrške u tome da... A normalno, a sad malo taj park prirode komplicira stvar, jer bi se dosta više vratilo i mi imamo svi koristi od tih vikendaša, uvijek se proda i rakija i vino i odojak, tele, svašta se proda njima, oni ne pitaju cijenu njima, kvaliteta bitna sa sela, da je domaće, da... A ovdje je ekološki proizvod čisti? Pa je, mi nemamo neki posebni, sve domaće. Da im se daje koštano brašno? Ma ništa, do, kakvi. Riblje brašno neke daju, do, nikad vidio nisam to što je. I ono more biti, oni ljudi za cijene, samo cijene gleda, tako je. Ovdje malo je možda skuplje nego u centrima ovim, ali je domaće. To. Ko razumije, taj ne pita za cijenu. Ako nema taj, to mi je cijena bitna. I kartica, da mora provući kartica, a ovdje nema kartica, to je žalost. Ima ovdje, ima perspektive. Ha, donekle još ima, ko radi. Bar da jedno radi iz kuće, onda ima ovako. Da bi baš od poljoprivrede same i od tog, teško. No, turizam nakuca na mala vrata. Da, to. Trebalo bi se malo s tim pozanimati. Možda bi to išlo još najbolje. Seoski turizam i... U to još nismo upustili se. Ali možda pravi... jedan dan budemo. To smo malo pripremili ko pečenjaru. Odojke domaće imamo. Janjaca ima dosta tu isto u okolici. Kobasice, šunka domaća. Možda bi se dalo. I prekrasna priroda. Da. To je najvažnije. Dobro su očišćene i državne ceste na Žumberku, zato treba posjetiti taj kraj baš u ovo zimsko vrijeme. Malo pješačenja, grudanja, rekreacije dobro će okrijepiti organizam i pluća napuniti čistim planinskim zrakom.